mislim da je ova općina jedna od dobrih primjera kako se dugoročno planiralo i razvijalo. Evo, stoga zahvala i Vladi i normalno svim onima koji su potpomogli da pripremimo se i da znamo aplicirati znatan broj projekata. Nakon sjednice Savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem, na kojoj je nazočilo 14 ministara iz Vlade Republike Hrvatske, što je dokaz privrženosti Vlade prema istočnom dijelu Hrvatske, a koji se evo svjedoči već punih 7 godina od kako je osnovan Savjet za Slavoniju, Baranju i Srijem. Rečeno je da Požeško-slavonska županija na svom području provodi projekte vrijedne 250 milijuna eura. To je sad malo više jer čuli smo da je 10 milijuna eura odobreno za izgradnju distribucijskog regionalnog centra za voće i povrće u Požegi. Čuli smo da je ministar Piletić najavio izgradnju centra za starije osobe u Jakšiću u vrijednosti od 4 milijuna eura, a projekt svih projekata o kojem je isto danas se puno govorilo je projekt izgradnje brze ceste od Požege do autoceste, dakle spoj dviju županija, Požeško-slavonske i Brodsko-posavske. S aspekta europskih fondova ovdje se napravilo puno. Mi smo završili prošlu financijsku perspektivu preko 12 milijardi eura uloženih sredstava diljem Hrvatske. Od toga posebno su fokusirana također sredstva bila i ovdje na području Slavonije. Danas smo vidjeli u izvješću 3 milijarde eura po različitim izvorima financiranja ulaganja u 5 slavonskih županija sa nizom fokusiranih programa koji imaju za cilj ovdje gospodarsku i demografsku revitalizaciju Slavonije, Baranje i Srijema. Sve ono što je ostvareno od zadnjeg susreta i u pogledu kohezijske politike, regionalnog razvoja, ulaganja, poljoprivredne politike, prostornih planova, svega onoga što se odnosi na državnu imovinu, a naravno na kraju i u vezi socijalne politike, osobito kroz program Zaželi, s kojim smo u proteklih nekoliko godina kroz 4 vala i ulaganja od skoro 700 milijuna eura izveli na tržište rada 30.000 ljudi, mahom žena starije dobi u ruralnim sredinama, i pružili van institucionalnu pomoć za 200.000 starijih sugrađana.